Evo, kod nas se danas tu u Kostreni se događaju te sportski susreti dragovoljaca veterana Domovinskog rata podružnice Primorsko-goranske županije. Znači danas 27. svibnja imamo, to su naše 25. sportske igre ili susreti dragovoljaca veterana. Imamo 11 disciplina, znači mali nogomet, streljaštvo, šah, povlačenje konopa, pikado, boćanje, kartanje briškula i tršeta, kartanje marijaš, stolni tenis, tenis i kuglanje. Znači prijavljeno je 22 ogranka tu su u stvari 18 ogranaka i 4 kluba. I oko 700 natjecatelja imamo prijavljeno. Još očekujemo oko 150 gosti uzvanika i članova obitelji naših branitelja. One se održavaju na sportskim terenima općine Kostrena, a streljaštvo je izuzeto i ono je danas u Olovskom, a kuglanje je u Dražicama na Jelenju. A sve ostalo se održava tu po sportskim terenima, znači nogome se odigrava na malonogometnim igralištima na umjetnoj travi, boćanje na boćalištu tu kod pomorca, zatim imamo dole pod pločom na mjesto okupljanja gdje smo imali doručak, tu se održavaju karte jedne i druge, pikado i povlačenje konopa. Šah se igra u dvorani sportskoj, šah i stolni tenis, a tenis se igra na teniskom igralištu tu odmah pored velikog monogometnog igrališta. I to je danas, cijeli dan su ta takmičenja, dok se to negdje računamo oko 5 sati da bi moglo završiti. Onda je, posle toga je okupljanje dole na istom mjestu pod pločom, onda je podijela večera je posle toga, i onda je druženje, podjela pehara medalja i zabavni program u sastav, ne znam kako se zove, ali nije ni bitno je. I tako, to je to. I cilj ovih naših igara i više nisu sportski rezultati jer sve smo stariji i nemoćniji. A cilj je, jedini cilj je sad to naše okupljanje, druženje, da se vidimo jer nas je svaki dan, nažalost, sve manje i manje.